Prijenos video sadržaja uživo mogući i putem mobitela, no za to su vam potrebni odgovarajući programi. Dobro je što su besplatni, a i mobilni prijenos podataka više nije toliko skup. YouTube je donio revoluciju u distribuciju online videa. Zahvaljujući jeftinim kamerama, umreženom računalu i malo znanja o korištenju interneta, svatko je dobio mogućnost emitiranja video programa. Produkcija prijenosa uživo sljedeći je medijski alat koji postaje dostupan širokoj publici. Umjesto reportažnih kola, satelitskih veza, brojne ekipe, za emitiranje žive slike dovoljan je samo uređaj koji može stati u svaki džep. U ovom slučaju novinar je sam svoj producent, sam svoj kamerman, sam svoj režiser i sam svoj urednik. Programa namijenjenih živom prijenosu sve više. Među popularnijim se ističe Quick, Ustream i Justin TV. Korištenje takvih aplikacija svodi se na kreiranje računa na pripadajućem servisu, instalaciji najčešće besplatne ili vrlo jeftine mobilne aplikacije i posao je gotov. Sljedeći korak je usmjeravanje kamere mobilnog telefona u smjeru slike koju želite uživo podijeliti sa svijetom. Poruku o tome pritom možete poslati putem društvenih servisa, koji će pomoći u širenju vijesti o vašem prijenosu. Danas se najviše koristi sa Android OS-a i sa iPhone-a. Najčešće se prenose nekakvi događaji na kojima rijetko tko ima prilike biti nazočan, a većina bi htjela vidjeti što se događa baš u tom trenutku kada se to i događa. Korisnici koji se odluče prenositi uživo događaje koji ih okružuju moraju biti svjesni trenutnih ograničenja ovakvih servisa, slike koja nije osobita i cijene koja se plaća za prijenos podataka. Zahvaljujući velikoj kompresiji koja i uzrokuje sliku manje kvalitete, za prijenos minute videa uživo potrebno je svega 10 megabajta podataka, što zavisno o pretplatničkom modelu danas više nije skuplje od prosječnog poziva. Trenutno se primjećuje prava eksplozija korisnika koji se odlučuju za prijenos slike uživo. Samo Quick posjeduje gotovo 4 milijuna korisnika, a prema dinamici pristupanja novih korisnika očekuje se kako će ih sljedeće godine biti 80 milijuna. Takve informacije više ne iznenađuju zbog porasti popularnosti pametnih telefona, kao i jednostavnosti i pristupačnosti mobilnog interneta i aplikacija za prenošenje videa uživo.